Pa evo, moj program se temelji na pretpostavci da su institucionalne promjene preduvjet gospodarskih reformi i to potvrđuju iskustva drugih zemalja. Dakle, bolji ustav, bolja demokracija za bolje gospodarstvo. Na to su evo iz HDZ-a i njihova kandidatkinja rekli da ustavne promjene nisu potrebne. Ali evo sad čujemo da gospodin Karamarko zapravo očito priprema ustavne promjene i to predlaže, odnosno iće sa idejom da se promijeni sustav. Da predsjednik Republike ne bude biran od građana, nego da ga biraju u parlamentu. Vidjeli ste po svim dosadašnjim istraživanjima, negdje skoro 94% građana želi birati svog predsjednika ili predsjednicu, a gospodin Karamarko i HDZ izlaze sa idejom o tome da će to pravo građanima uskratiti. Kakva je to demokracija u kojoj građani ne bi mogli birati predsjednika, govorimo o našim okolnostima. Ima zemalja koji imaju drugčiju tradiciju. Da li to gospodin Karamarko želi jedan kancelarski sustav u koji nepopularni političari kroz odlučivanje stranačkih oligarhija mogu zauzeti ona mjesta koja im zapravo ne pripadaju. Ideja o tome da se predsjednik bira u parlamentu, kod nas, ističem kod nas, znači da bismo imali kancelara koji nema nikakvu kontrolu i koji ima neograničenu vlast. Kako bi ta vlast izgledala, možete samo zamisliti.